Došli smo do kraja 2023. godine. Uskoro ćemo ponovno postaviti kalendar na 1. siječnja kako bismo započeli 2024. godinu. Ali tko je rekao da godina počinje 1. siječnja? Zašto je izabran baš taj dan? Bog, ja sam Simon, a vi ostanite do kraja ako želite saznati priču o novoj godini. Dan nove godine je dan kada započinje nova kalendarska godina i na taj dan broj godina na kalendaru se povećava za 1. Novu godinu slave svi ljudi neovisno o vjeri i naciji. To je najposjećeniji blagdan i proslava diljem svijeta. Ali, koje je podrijetlo nove godine? Drevni babilonski kalendar bio je zasnovan na fazama mjeseca i oko 2000. godine prije Krista počela se slaviti proljetna svečanost. Godina je počela u mjesecu Nisan, oko vremena proljetnog ekvinocija, sredinom ožujka. A rani rimski kalendar koristio je 1. ožujka kao prvi dan godine. Ovaj kalendar imao je samo 10 mjeseci i započeo je s ožujkom. Neki se nazivi mjeseca koriste i dan danas, od rujna do prosinca, koji su 9. do 12. mjeseci Gregorijanskog kalendara, a izvorno su bili 7. do 10. mjesec rimskog kalendara. S prijevoda na latinski, septem znači 7, okto 8, novem 9 i decem 10. Rimska legenda pripisuje stvaranje dva nova mjeseca, siječnja i veljače, njihovom drugom kralju, Numa. U početku su bili smješteni na kraju godine, ali u nekom trenutku to se promijenilo i počeli su se smatrati kao prva dva mjeseca. Dakle, možda se pitate, zašto se nova godina slavi baš 1. siječnja? Kasnije, za vrijeme Rimskog carstva, godine su počinjale na datum kad bi svaki konzul prvi put preuzeo dužnost. 45. godine prije Krista, kad je julijanski kalendar kojeg je stvorio Julije Cezar stupio na snagu, Rimski senat je postavio 1. siječanj kao prvi dan godine. U to vrijeme to je bio datum kad su oni koji su preuzimali civilne dužnosti preuzimali svoje službene uloge, a to je bio i tradicionalni godišnji datum za sazivanje Rimskog senata. Ova civilna nova godina bila je opažena diljem Rimskog carstva i na istoku i na zapadu tijekom njegovog postojanja i dugo nakon toga, gdje god se julijanski kalendar i dalje koristio. Međutim, tijekom srednjeg vijeka u zapadnoj Europi, dok se još uvijek koristilo julijanski kalendar, vlasti su promijenile početak godine na druge datume, ovisno o mjestu ili zemlji, kao što su 1. ožujka, 25. ožujka, Uskrs, 1. rujna i 25. prosinca. Od tada, mnogi nacionalni civilni kalendari na zapadu i šire počeli su se mijenjati, usvajajući fiksni datum za dan nove godine, odnosno 1.1. Većina zemalja to je učinila kada su usvojile Gregorijanski kalendar u 16. stoljeću. Što je s Bliskim istokom? Je li nova godina ista u ostatku svijeta? Pa, odgovor je ne. Različite su, raznovrsne i u različitim vremenima. Pogledajmo nekoliko. Lunarna nova godina slavi se u mnogim azijskim zemljama i najduža i najvažnija proslava u kineskom kalendaru. 22. siječnja 2024. godine počinje godina 4722, obilježavajući prvi dan kineske nove godine. Lunarna nova godina slavi se na drugi novi mjesec nakon zimskog solsticija, obično između 21. siječnja i 20. veljače po Gregorijanskom kalendaru. Proslave lunarne nove godine počinju prvog dana prvog lunarnog mjeseca kineskog kalendara i nastavljaju se sve do 15. dana, odnosno 15. lunarnog mjeseca. Kineska legenda kaže da je Buda pozvao sve životinje da ga sretnu na dan ove godine i nazvao godinu po svakoj 12 životinja koje su došle. Životinje kineskog kalendara su pas, svinja, štakor, vol, tigar, zec, zmaj, zmija, konj, ovca, majmun i pjetao. Hinduistički festival Diwali najveći je i najsvjetliji nacionalni festival u Indiji. Indijci diljem svijeta se okupljaju kako bi proslavili festival svjetlosti. Kao proslava pobjede, dobra nad zlom i svjetlosti nad tamom, svjetlost je važan fizički i duhovni simbol festivala. Diwali je za hinduiste jednako važan kao što je Božić za kršćane i označava početak nove financijske godine za sve indijske poslovne ljude diljem svijeta. Za mnoge Indijce, Diwali se slavi povodom hinduističke božice bogatstva, Lakšmi. Oni osvjetljuju svoje domove i otvaraju svoja vrata i prozore kako bi je dočekali. Osim hinduista, jainisti, budisti i sakhiji također slave Diwali u zemljama kao što su Nepal, Bangladeš, Malezija i Singapur. Legende i običaji oko Diwalija variraju od religije do religije i od regije do regije. Novruz, baš kao što je proljeće, vrijeme obnove, perzijska nova godina je vrijeme za slavlje novog života. Novruz se slavi na proljetni ekvinocij koji pada 20. ožujka. Vjerovanja i proslave širom svijeta su toliko raznolike, što još jednom dokazuje da nije sve kako mislimo da jest. Jeste li znali za neke od ovih proslava? Ako vas zanima priča o Djedu Mrazu, pogledajte ovaj video.
A za kraj, Simon says subscribe.